ovi kanali su ovdje pol metra, evo vidiš, s golfom ne mreš da prođeš, ono češće. Eto kako se općina počne, vidim za nas. Ovo je inači put Bošnjaku, selo ovdje. Ja ne znam, vidite li vi ovdje jednu kuću koja vrijedi pol miliona što on navodi svojim, da ljudi nigdje ne rade i da imaju kuće od pol miliona maraka. Evo snimka, pokaziva svoj. Evo, ovakvi je teren prija bio, znači gore vidite šumu, vidite livadu dole ispod. I to tako je bilo sve do ovoga nasipa, ovamo dole. Sad ovaj nasip izdignut je 4 do 5 metara, uništena je znači i pašnjak, ledina i šuma. Evo nalazimo se na koncesijskom polju, ovdje kod nas, to su groblje, znači ne zna se sa sigurnošću otkad potječe, najvjerojatnije da potječu iz Prvog svjetskog rata. To polje se nalazi, kako što sam rekao, u koncesijskom polju kamenoloma Lager. Tako je, tvrtka Lager ima samo koncesiju, a ne dozvolu. Poštovani gledatelji portala Dnevno Ba, nalazimo se u mjesnoj zajednici Osoje ovdje u općini Posušje. Inače, mjesna zajednica do rata poznata kao jedina mjesna zajednica na prostoru bivše Jugoslavije koja nije imala nijednog partizana. Nema ih navodno ni danas. Danas, evo kao što vidite, ovdje ima jako kvalitetnog, dobrog kamena, a kamen je prije par dana bio uzrok jednog incidenta što se tu dogodio. Međutim, evo da mi ne bi duljili s pričom, prepustit ćemo sami mještanima da oni ukratko kažu kako je došlo do tog incidenta, što je uzrok, razlog. Pa evo može. Pa tvrtku Lager smo zvali, dali smo joj, mislili smo joj dati od nas zeleno svjetlo. Naš uvjet je bio da se zaposle neki mještani ako dođe do proširenja posla. I asfaltiranje cesta, to je bio prvi naš početak. Međutim, tvrtka Lager kao ni gradonačelnik, ni predsjednik općinskog vijeća nisu se odazvali na naše pozive. I odatle je počelo, znači, traženje naših prava. Tvrtka Lager je dobila koncesiju da niko u mjesnoj zajednici nije ništa znao. Što sumnjamo u njeznu regularnost. A koncesija za istraživanje koju je tada tvrtka Lager imala ne dozvoljava istraživanje bez dozvola. Znači, sve dozvole kad se iskupi, onda se javi rudarskom inspektoru koji ima rok 15 dana da angažira firmu koja je ovlaštena za to za snimanje terena. Međutim, to od ništa nije bilo. Tvrtka Lager je ovdje napravila par bušotina, dotrala odmah strojeve i kamen se odmah počeo goniti. Koliko već ima dugo da su krenuli raditi? Godina dana. Godina dana. Dobro, evo, znači u tih godinu dana ovome ovdje što vidimo, već je tu dosta kamena izvučeno, eksploatirano. Što se događa dalje s tim kamenom? A on kaže da su to sve istraživačke radnje, da on ne može znati koji kamen valja, koji ne valja, dok ga on ne ispila u ploču. Dakle, ona je on osobno rekao. Kaže, to sve spada, misleći da smo mi toliko tupi, glupi, da mi ne znamo ništa. Znači, uglavnom, prema vašim navodima,
obavljaju se ovi svi radovi, a nemaju se sve potrebne dozvole? Nema nikakve on dozvole. On ima samo koncesiju i pod maskom koncesije u što su uključeni. Znači, ministar gospodarstva Ćorić vrši pritisak na nas sa nekih 200 metara asfalta. Znači, da dadnemo, potpišemo da on može vaditi kamen, a dobit ćemo 200 metara asfalta, na što selo nije tilo pristati. Znači, niko neće sa više ni centa asfalta. Nama asfalt više ne treba. A s tim da mi nismo vidjeli to je dozvolu. Znači, nismo je vidjeli. Ja. Nije, nismo vidjeli, oni navodno tvrde da ima. A mi je nismo vidjeli. Ovdje radove je zaustavio rudarski inspektor, u čemu postoji sva dokumentacija. Županijski rudarski inspektor, a ne mi komještani, što on navodi u svojim izjavama. Znači, uopće nije bio incident. Ovdje su bili zabranjeni radovi od rudarskog inspektora u ožujku ove godine. Znači, tvrtka Lager je pokrala tu pljačku. Jer ovo je čista krađa u kojoj su uključeni. Evo imamo sad primjer da su oni prije par dana vas prozvali za kamatarenje i takve stvari. To je zato što smo mi nazvali policiju. I policija je znala i onda su oni išli s kontra pričom da se ne bi otkrilo što se uključili. Znači, oni su plasirali... Mi smo, kad su oni tovarili kamen, mi smo zovnili policiju. Policija je došla. Istovarili su kamion. Drugi dan su došli s drugim kamionom. Mi smo isto zovnili policiju. Policija je uvetila kamion u transportu. E onda je on, u međuvremenu, kad smo mi drugi put prijavili policiji, on je nas optužio za neku 170.000 kamatarenja, ovoga, onoga. On se javlja sa zaslanjku, ali to mu neće proći. Ja po ovom ne znam tko je razbojnik. Znači, on je mene, znači, petak večer nazvao u 10 sati, rekao mi da sam razbojnik, da sam kriminalac i da ću skupo, znači, da ću skupo plat za ovo. Općina Posušje po meni nije prepoznala, znači nije prepoznala ovdje naše zahtjeve i znači svi su se, kako bi rekao, ono, svi su nekako se odmakli od toga, sve se šuti, niko ništa. Znači, ono što sam htio reći, ja po ovom ne znam tko je razbojnik. Ja mislim da je on razbojnik za ovo sve što je učinio, jer je ovo sve neregularno. Znači, vadio je kamen, znači, pod istražnom radnjom za koju nije imao dozvolu od rudarskog inspektora, eksploatirao je kamen i odvozio ga je. Znači, sumnjamo u vjerodostojnost tih koncesija, znači, obratit ćemo se svi nadležni službama da to preispitaju i da mu se ukine to. Znači, evo, to je to sad... Neke, znači, sljedeći korak. To su sljedeći koraci naši. On nas tu maltretira, ima pol godine, ne da nam mira. Vidite da će nas iseliti. Da, dobili smo i prijetnje da će nas iseliti iz ovoga mjesta. Da on more sve ovo razdrogati dole do glavne ceste. Jeste li prijavljivali te? Pa jesmo. I što kažu? Pa kažu da je još kroz sucu za prekršaje. Sad se čeka odgovor. Dobro. Ništa, evo. Ja vam želim u svakom slučaju da vi ustajete u svojoj borbi. I evo da dokaže što ste rekli, da vi niste kriminalci, da niste nikakvi razbojnici. Njemu da bi on to radio, treba suglasnost ništa. On to nema i neće nikad imati. Također ovaj put koji su dolazili na radilište uopće nije regularan i u planu. Taj put je sve preko privatni zemljišta koje je vojska probila iza rata, ne znam tako koja godina bi. Jel reći 5-6? Nije, posle. 27. A ovo je još puta na Austro-Ugarske, tu koji je spaja Goricu i... Da, ovdje je blizu granica s Hrvatskom. Da, ovdje ćemo vam pokazati ove table koje je gospodin Popila, državna granica, zabrana kretanja, odnio je to željezo, a ostavio je betonske blokove. Kako neko može zapaliti zastavu, ne odgovarati ili skinuti isto tako tablu državna granica? To nije baš jednostavno i... Pa nije smio zvizu skinuti. Znači, u osvoju se granice mijenja. Da, on sad pomjera granicu prema tamo da more skopati još kamena. Pomjera je prema Hrvatskoj, tako da uđe dolje, tako da bude maljen i u Hrvatskoj i u BiH.
Tako da more prodava kamen naš i u Hrvatskoj i ovdje po BiH. Odmah u Evropsku uniju. Da, odmah u Evropsku uniju ga drži. Autoput će ga odmah izvesti. Došli će ga uz autoput. Dobro, hvala vam u svakom slučaju i evo, ne znam... Evo još je, ovi je malo pismeniji nego mi. Evo može gospodin koji je tek počao da se uključi u razgovor ako smatra da ima još nešto za reći. Ja ovdje puno riječi, ovo sve djela pokazuje. Ja bih zamolio, evo preko ovog medija koji ovo snima, da cijela javnost se uključi da zaštiti ovaj narod od svih ovih malverzacija, prevaranata, prijetnji. Znači, ova godina dana, ovi narod živi ovdje u strahu od jednom teroru, da tako kažem, kapitala koji je bezobziran prema svim drugim interesima. Znači, ovdje prema ljudima koji ovdje žive, prema da li je ovo vi smatrate eksploatacijom ili nekakvim pravom na istražne rade. Znači, ljudi su svjesni da treba doći kapital, da treba doći sve jednom zakonskom okviru. Znači, ovo što je se ovdje sve dešavalo, znači, ovi strojevi ovdje su u krađi, najmanju ruku. Jer oni ovdje nisu još uvijek trebali biti po propisima koji su do sada izdani, prema odobrenjima koji do sada izdani. Znači, ove istražne radove rade neke druge firme koje su zato licencirane. Vi samo vidite društvo koje je ovdje došlo, čime se ovdje bavi, šta je njegova osnovna djelatnost. Znači, to društvo u sebi nema ni jednog pravnika, ni jednog geologa, ni jednog koji bi mogao valjano znati. Prema mojim spoznajama, ljudima koji to vode je dovoljno da neko napiše na vreći cementa, ide radi, on bi onaj, videći svoj interes radio. Bez obzira koliko za jedno ovako gradilište potrebno je jedan dugi niz, da ne navodim koliki broj suglasnosti, potvrda, uvjerenja, elaborata od svih institucija. A to danas nije teško potkrijepiti. Zašto se ovim ljudima ne dadne ono odobrenje koje treba da iskažu oni i počnu i pravno pobijati ta izdata odobrenja. Sigurno u njima ima onaj manjkavosti i propusta. Zašto one ne kriju? Zašto ovdje nije zalijepljena gradilišna tabla? Ko je investitor, šta radi, radi po kojem odobrenju radi? Znači, to je ovdje, kažem, jednu godinu dana okreće se pila naopako, što su ovi ljudi napadnuti i svim je svačije iskreće da je neko drugi ovdje ugrožen. Znači, niko ovdje nije ugrožen osim ovih ljudi koji ovdje lokalno žive, koji su ovo koristili ne godinama, nego stoljećima i koji žele da se usklade sve propise isklade. Znači, ništa drugo. Znači, propise ovdje ima masa propisa i samo pravo na koncesiju ne daje pravo na ovo, nego treba još da se dobije posebno odobrenje. Mislim da bi to ljudi koji se bave ozbiljnim poslom morali imati najmanje u ruku, morali bi, ako on ne zna, morali bi imati ljude koji to znaju. Znači da. Evo, predite druge strane. Znači, ovo je, ako smo već na koncesijskom polju, vidite šta je s druge strane. Tu ima najmanje 15.000 kvadrata koja je bespotrebno posjećena, koja je nasuta, koja je na određen način devastirana. Pa evo, ja bih pozvao ovim putem institucije, šta su one poduzele to od općinski, županijski, federalni, da se to zaustavi u jednom polju, drugu put da se to pokuša onaj sanirati, da se ta šteta bude što manje, što prekvatljivija. Pa evo, imamo ljude, naše ljude koji rade u Njemačkoj ovu kare, nisu vidjeli nigdje ovo. Ako se nešto radi, pa onda kraj odmah toga treba napraviti deponiju, pa posle toga, kaže, ili napraviti u toj rupi jezero, ili posle tu deponiju zavaliti. Znači, sve se zna, samo što se neće, što je interes kapitala. Interes kapitala je puno veći, ko tu pomaže, ko ne maže, ja ne znam, ovi putem poziva na sve institucije pravne države da djeluju u ovom slučaju i ništa drugo. Evo, htio sam reći kako ima ljudi koji kažu da je njima do njihovih zemljišnjih posjeda ovdje i put presječe na ovaj način. A što god ima prekršaja, sve na jednom mjestu ovdje. Koliko ja znam, mislim da znam dosta. Jer ovdje gore su iznad, dakle, privatne ograde, sve do njih se više ne može biti. Da, prije se dolazi. Sve prekršaje što se tiče oblasti rudarstva, građenja, nije zakonski uvjet ispunjen. Ovo je vodovod Imotski Počušje,
regionalni na koji je se tvrtka Lager kopčala. Na ovom mjestu je se neka nalazila tabla državna granica, jer je DGS u suradnji s Hrvatskom sve putave šumske zatrpao ili zavalio sa betonskim blokovim ko što su ovi vam. Tvrtka Lager je doli naišla na vake dvije oznake zabrana kretanja i zadržavanja državna granica koja je otpilila, odnila, a blokove je bacila pored puta. Također taj put je nasula do sela Kutlaše, što prepisuju nama da je ravnala nama. Nama nije ravnala, ravnala je sebi za ilegalni prelazak granice. Nalazimo se na mjestu gdje je bila tabla zabrana kretanja zadržavanja. Ovdje je bio veliki nasip koje je tvrtka Lager sklonila da bi probila ovaj ilegalni granični prelaz. Ovaj put vodi u selo Kutlaše, odavde je udaljen neki 700-800 metara, što se stavlja nama da je tvrtka Lager nama pomagala selo ravnati i popravljati puteve kuda koza nije mogla doći. Evo kuda koza nije mogla doći, što je Hrvatska policija i DGS zatvorili ovaj put. On ga otvorio, sa iz kojih razloga to ne znam. Kad se postavlja pitanje zašto su ljudi ovako ogorčeni, zašto ovako postupuju. Sami ste vidjeli kako je doći kućama kod ovih ljudi. Znači, putevi, evo sad ste vidjeli sami danas kako izgleda. Znači, nikad niko se nije sjetio da osoje, da kaže, pa ti ljudi tu žive sa svojim obiteljima, da bi se njima osigurao pristupni put, kao se kaže, da bi se osigurala infrastruktura. Znači, ako je to osoje, ali kad je trebalo, kad treba doći, a pojavilo se, ima osoje kamena, ajde što brže dajte koncesiju, daj da neko tu onaj, da nešto radi. I u tom momentu opet se ništa nije dogodilo. Znači onda kad se stekli uvjeti, kad se vidilo da ima nešto osoju, opet ništa. Ljudi su provocirani bile time i tako su održali, izvršili neku ruku, sami su se organizirali u ovom zaseoku. Razlog je jasan. Ovi ljudi žive ovdje, blizini tog nalazišta kamena, često puta su ljudi su mi živjeli prije, znači neki način, to je bilo stanište od čega smo mi živjeli. Ljudi imaju svoj ograda koje se dalje obrađuje zemlja i naravno da su bili uznemireni za dalji postupak, šta se tu sve dogodilo. Znači na kraju nije ni rečeno ljudima da će se to raditi, da će to biti, nego jednostavno, samo šuti i radi. Mislim da je ovaj dokaz i ovaj papir ovdje koji je održana sjednica sastanka na kojoj sam bio ja, kada je većina ljudi potpisala, znači nije to samo jedan čovjek da se pobunio, nego dosta je. Dogovor nije postignut jer nije ni pokušan postignuti. Znači ne može se postignuti dogovor ako se ne dogovara. Znači, u početku je bilo stavova da se ovim ljudima osigura da se uradi put, isto tako da se osigura za nekoga i radno mjesto, što isto tako nije se uopće ni uzelo, nije niko to ozbiljno shvatio. E sad, pošto kad je došlo do toga, onda su ljudi jednostavno vidjeli da nema drugo načina nego da ide još jednu blokadu, da jednostavno dogovore se da sami, kako se kaže, uzmu stvar pomalo svoje ruke, ali opet na zakon način. Koliko vidim, ništa se nije tražilo, osim toga da neko baš ispoštuje sve što je zakonski propisano. Ako je go protiv zakona, ljudi moji, nije mi jasno zašto neko boji nekog reda. Vidim ovaj popis, znači to je potpis ljudi mještana ovdje u mjesnoj zajednici. Ovo je veći popis što će samo po sebi reći da je veći broj mještana dao vama kao lokalnoj zajednici potpis. Pa većina, mi smo na vijeću mjesne zajednice, mi smo naravno, ja moram priznati da je moglo biti neko imati neko svoje mišljenje, ali mi moramo poštivati ljude koji kažu. Ako je jedan čovjek ugrožen ili više ljudi, jasno mi nemamo kao mjesna zajednica nikog ni moralno pravo da nismo ni odlučivali, niko nas evo da bude iskren ni pitao za to. Znači nije od nas tražio nikakav pismeni dokument. Naravno da je traženo, mi bi među ovim ljudima to raspravili, to se ja njima već svaki put rekao. Znači preskočeno je čak eto ta institucija mjesne zajednice, a isto tako i ljudi.